Bog svima, dragi moji, dobro mi došli i danas. Htjela sam danas podijeliti s vama nešto što sam naučila od sjajne Teal Swan, koja mnogo priča o vezama i o odnosima, i jako mi je zanimljivo jedno njeno razmišljanje koje kaže da bi puno bolje bilo od toga da ljude samo volimo, da ih prvenstveno razumijemo. Da ljude moramo zapravo istinski razumjeti kako bi ih voljeli, i onda je u tome ponudila jednu fantastičnu analogiju. Rekla je, zamislite da imate ribicu u akvariju i da vaše 3-godišnje dijete fino uzme tu ribicu iz akvarija, stavi ju u dekicu i lijepo ju mazi i njeguje i tako dalje u toj svojoj dekici. A ne razmišlja o tome jer ne razumije dovoljno tu svoju ribicu da zna da upravo to što ju je izvadila iz vode znači da će ta ribica umrijeti. I tako se mi ponašamo u vezama. Kad ne razumijemo dovoljno dobro ljude s kojima smo u vezi, kad ne razmišljamo o tome što zapravo tim osobama treba i da li mi njima dajemo možda potpuno pogrešne stvari. Ali ja vam želim skrenuti pažnju na to, dakle nadogradit ću ovu Tilinu priču. Želim vam reći da na isti takav način mi moramo razumjeti sebe kako bi sami sebe voljeli što više. Što tebi zapravo treba? Razumiješ li samu sebe? Razumiješ li sve svoje potrebe? Daješ li sama sebi upravo ono što ti treba na ispravne načine? Jer kad to počneš raditi i kad budeš sebe razumjela upravo onako kako trebaš, to više ljubavi ćeš imati da daješ svim drugima i to bolje ćeš razumjeti svoga partnera, svoju djecu, sve svoje ljubavi ćeš razumjeti puno bolje ukoliko razumiješ i voliš samu sebe. Dakle, razmišljajte izvan okvira. Razmišljajte o tome, razumijete li doista osobu koja je ispred vas, osobu s kojom dijelite život. Ali ponajviše, razumijete li sami sebe i svoje potrebe i što sebi dajete i na koji način sebe dajete sebi, dajete li uopće samima sebi sebe. Želim vas dakle nagnati na to da razmislite o tome, razumijete li svoje partnere, svoju obitelj, razumijete li same sebe pod broj 1. Biće mi veselje čuti da li ovo u vama možda pomaknulo neke stvari. Da li mislite da je to nešto što se ne smije razumjeti sebe i voljeti sebe prvo kako bi mogao razumjeti i voljeti nekog drugog. Ja vas zapravo nagovaram na to da se sjetite da ste se zaboravile, kao što sam vam napravila ovu šalicu, dakle u kojoj vas također podsjećam, jer želim da se sjetite svaki dan toga da ste se zaboravile ako jeste. Sjetite se da ste se zaboravile ako jeste, shvatite sebe, shvatite druge i vaše će veze ne samo sa drugim ljudima procvjetati, nego i vaša veza vas samih sa vama samima. Dragi moje, želim vam kao i uvijek svako dobro i spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas. Jer to je stvarno tako. Puno ljubavi vam šaljem i vidimo se uskoro. Bog! Bog! Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama. Pronađite me i na Instagramu i na Facebooku. A i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bog!